da se odazovete i da pogledate ovaj ciklus Križni put, kakav je večeras naslov ove izložbe. Posebno mi je čast večeras pozdraviti među nama i gospodina pročelnika za kulturu grada Rovinja, profesora Marina Budičina, zatim velečasnog Ljubo Bilića i njegovog gosta i vas ostali cijenjeni uzvanici i predstavnici štampe koji će ovaj događaj obznaniti široj javnosti. Naravno, večeras imamo čast među nama na ovoj izložbu pozdraviti i autora ovog ciklusa i ove izložbe, gospodina Mato Sablića, koji je po drugi puta u kratkom vremenu u ovom izložbenom prostoru Hrvatskog kulturnog doma. Prvi puta je bila izložena jedna postava koja je imala radni naziv Čovjek, radnik, stradalnik i sanjar. Bili smo oduševljeni elegancijom i bitnim elementima u skulpturama koje su prikazivale izloženi eksponati. Evo danas imamo čas drugi puta da se umjetnik predstavlja u našem gradu Rovinju sa jednom zamašnim ciklusom. Postaje križnog puta. Ja ću biti slobodan da vam prepričam u nekoliko crta razgovor kojega sam vodio sa umjetnikom neposredno prije otvaranja ove izložbe, jer je ovu izložbu trebao isto tako najaviti neko renomiraniji, netko ko umjetnika poznaje bolje. Međutim, ja ću se potruditi evo da vam kažem u par crta o ovom ciklusu. Ciklus je nastajao u rasponu od 3 godine. Znači, radi se ne o jednom umjetničkom hiru, nego o jednoj umjetničkoj upornosti. Neposredan povod nastanka ovog ciklusa bio je u izradi skulpture Pjeta. Nakon što je to izradio, onda je dobio poticaj da izradi sve postaje Križnog puta i to je bio umjetnikova životna želja, ali ujedno se je on strašio uhvatiti se u koštac sa jednim ovakvim projektom. Međutim, evo, mi smo mu zahvalni da je bio ustrajan i da je to ciklus doveo do kraja. Ove skulpture nastale se u jednoj tehnici argonskog zavarivanja, u ovom slučaju mislim da je to u pitanju bronca i kromnikl. Radi se u jednoj, pokušao mi je umjetnik dočarati kako to nastaje, znači jedna žiža elektronska koja tali metal, nataloži se na osnovu koja je zamišljena i to je zapravo spoj jedne upornosti umjetnika, jedne njegove umjetničke intuicije, jer on skoro da i ne vidi ono što radi, jer je toliko veliki taj fokus koji mu prekriva u biti detalj koji će biti, međutim kao nekim čudom uvijek on je i sam iznenađen kada izlazi van lik, on dobiva svoju jednu formu, to je ono što je on želio i predstaviti. Vidjet ćete na svakom postaji od 14 križnih postaja da je ispod globus. To je, umjetnik je time htio reći i dati jedno svemirsko određenje Kristovog spasiteljskog pohoda i dijela da se to desilo na zemlji. Inače, umjetnik je zaljubljenik čovjeka, on različite životne forme i životne situacije čovjeka želi ovjekovječiti u svojim skulpturama i ja mislim, skromno moje mišljenje je da to uspješno radi, da u tome uspjeva i da su stvarno skulpture, bez obzira sada što je ovaj jedan ciklus koji ima jedno idejno vjersko pozadino, ali da je svaki detalj na ovim skulpturama toliko detaljno i obraćen, s jedne strane vanjska forma je dopadljiva, s druge strane prozire se kroz tanahan lik svakog Kristovog lika jedna, rekao bi, duhovna komponenta.
Isus je svigdje kao papir skoro, dok su ovi likovi oko njega nešto malo i krupniji. Evo, hoću reći, evo, vi ćete vidjeti sigurno umjetničku ekspresiju umjetnika koji uspjeva ovom tehnikom, nevjerojatnom tehnikom, novom tehnikom koji je samo, koji je začetnik. On nije mogao nigdje naučiti, on eto uspjeva lijepo se umjetnički izraziti i mislim da je zadivljujuća djela. Da samo malo još svratimo u povijest umjetnikovog stasanja. On je već učinio nekoliko skulptura i kompozicija. Ovdje imamo i kataloge gdje ćete moći vidjeti kako je to bilo. Međutim, evo, ja bih samo upozorio na jedno, da je on Kristovu glavu koju je on stilizirao, poklonio 98. godine kada je papa dolazio u Mariju Bistricu. To je bio poklon hrvatske papi. Još nije nikome papa to dao i predviđa se da će taj umjetnički lik Kristove glave završiti u Vatikanskom muzeju za modernu umjetnost. Znači da je to bilo uspješno i da papa drži do tog eksponata jer ga nije poklonio dalje. Što večeras reći još nego da je gospodin Mate Sablić, to je njegova umjetnost, on ju radi uz rad. On nije profesionalni umjetnik koji od toga živi, jer je od umjetnosti teško živjeti. Radi u Uljevniku u jednom vodećem timu koji rukovodi, a usput evo, radi i umjetnička djela. I mislimo da mi mu zahvaljamo što je to večeras kod nas još jedan put izložio. S druge strane, moram pozdraviti njegovu suprugu, Branku, koja mu je podrška u njegovom umjetničkom stvaralaštvu. Pozdravljam i sve njegove suradnike koji su pomogli pri realizaciji ove izložbe. A sada bih zamolio da nam u sljedećem prilogu gospođa profesorica Petrinić Dolores odrecitira jednu pjesmu, a poslije toga ću vam po dva retka pročitati o svakoj postaji, jer se upravo nalazimo i ova izložba je upravo došla u vrijeme kada ona, rekao bih, Bogom dana, jer je to u korizmeno vrijeme. Evo, sljedeći tjedan je veliki tjedan i mislim da možemo i koju refleksiju na temelju ovih umjetničkih djela poslušati. Izvolite, profesorice. Da. Ja ću vam kazivati stihove Vjere Koski, odnosno njezinu pjesmu Oprosti Bože. Oprosti Bože, što te još uvijek zamišljam ko dobra starčića s dugom bijelom bradom. Ali takav si bio za me u doba kad sam ti donosila kradom prve đurčice i najslađe crvene ruže. Takav si bio za me dok sam sate i sate u tankoj bijeloj košuljici proklečala pred slikom tvojeg plavokosog sina. U doba dok mi se u bolesnoj tmici kakove ledene crkve ledio dah, a ja sam osjećala jedino da je tvoja blizina za me svjetlo i žar. I zato mi Bože oprosti ako vješto i danas, dok plačem u samoći studentske svoje sobe, zamišljam da ćeš mi doći. Da ćeš mi doći s očima plavim po oči mojega oca. I rukama nekim po ruke moje majke. I svim onim što mi život uze. I dugo bi još na tvojoj svetoj bradi blistale moje suze. Zahvaljujem profesorici Petrinić koja je izvrsno interpretirala ove stihove. Tako
tako da profesorska titula je došla do punog izražaja u ovim stihovima koji su stvarno fascinantni. Ja ću si uzeti slobode da vam ukradem još 5 minuta vremena, a onda ćete se vi prepustiti i pogledati skulpture. Mislim da je stvarno eto vrijeme da vam mogu reći u pojedinoj postaji samo po 2 rečenice. Evo, prva postaja, Isusa osuđuju na smrt. Djelo Isusa Krista, djela poznata Isusa Krista poznata su nam iz Evanđelja. Zar se nekom objektivnom čini da je Krist s razlogom optužen? A kad je već optužen, zar je smrtna presuda realna za onog kome se pred 7 dana klicalo Hosana, sinu Davidovu? Druga postaja, Isus uzima na se križ. Križ koji je bio osuda po Kristu je postao simbol spasenja. Strpljivim nošenjem životnih križeva pridružujemo se Kristu. I treća postaja, Isus pada prvi put pod križan. Križ nije lagani životni transparent, nego teret koji boli i pritišće. Četvrta postaja, Isus susreće svoju svetu majku. Pokušajmo zamisliti što je sadržavao trenutak kada su se susreli pogledi majke Marije i njenog sina Bogočovjeka koji će na tom križu što ga sada nosi za koji sad umrijeti. Peta postaja. Isus, Šimon Cirena pomaže Isusu nositi križ. Isus je došao radi ljudi, volio ih je. Neki od njih bili su prevrtljivi i nezahvalni, a drugi su se uključili u njegovo životno djelo. Evo na djelo jednog običnog ratara. Na čas rasterećuje Isusova izbičevana leđa od teškog tereta križa. Šesta postaja, Veronika pruža Isusu rudac. Treba li reći nešto o ravnopravnosti spolova? Ne. Sedma postaja, Isus pada drugi put pod križem. Isusov križni put nije epizoda. To je svjestan put k cilju usprkos padovima. Osma postaja. Isus pješi jeruzalemske žene. Je li svirepost i tobožnja zauzetost za Božju stvar pomračila um gomile? Žene suosjećaju, a Isus ima snage da u svojoj patnji suosjeća i tješi. Deveta postaja. Isus pada treći put pod križem. Ljubav prema čovjeku Krista diže iz svakog pada. Pred njim je vizija uskrsnuća. 10. postaja. Isusa svlače. Svlačeći Isusa, čovjek je razgoličio svu svoju bijedu. 11. postaja. Isusa pribijaju na križ. Zaslijepljene li mržnje, koje čavlima uzvraćaju na spasiteljsko djelo Kristovo. Zar ti čavli ne peku svaku ljudsku savjest? 12. postaja. Isus umire na križu. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Rođen u hladnim jaslama, žedan umire na križu. Naše spasenje bilo je tako bolno i nesvačeno, pa ipak dovršeno. 13. postaja. Isusa skidaju s križa. Skinuti, sakriti, zaboraviti. 14. postaja. Isusa polažu u grob. Ovaj kameni grob, osiguran kamenim zaporom, postao je najperjastiji grob koji je uništio njegovu muklinu, mrak i tvrdoću. Bio je koljevka za Isusovo čovječansko izmučeno tijelo. Krist je ustao od mrtvih, uskrsnuo je, ostavio je otvorena vrata u vječni život. Hvala što ste se slušali i refleksije na ovoj knjizi. Možete se pogledati svaki eksponata. Naša izložba za informaciju ostalima bit će otvorena do Velikog petka simbolično i bit će otvorena svaki dan od 9 do 13 sati. A prema potrebi otvorit ćemo izložbeni prostor.
i u drugo dogovoreno vrijeme. Hvala vam, izvolite se prošetati do eksponata. Čekaj, možda namestimo, vjerovatno da vidimo.